Kada ste, ako se sjećate, po prvi puta napravili jednu sliku? Prije koliko godina? Moja prva slika uopće ne postoji. Moje prve slike su bile na škrniclu koju me mama donesla iz dućana šećer. Ja sam radio na takvim papirima kako sam našao doma, u kuhinji ili sobi i olovke gdje sam tatino našao to. Ja sam crtao to zato što me nekaj vuku na to crtanje, druga djeca su se drugčije igrali, ja sam ili na stazi sa šivom crtal ili na ogradi susjedovi sa kredom ili sa ugljenom iz peći koja je padala dole kroz rešetku, pa se šarao po tuđim ogradama. To su moje slike koje su zapravo nestale, koje je odnio vjetar, s kojima mama zakurila peć, jer mi nismo znali, niti mama ni tata znali, niti moj učitelj ondašnji, nisu imali toliko koliko danas kulture ima do nastavnici da paze na dijete koji ima talenat pa ga usmjerava da mu to omogući.